Jeste li znali da je do Bitcoin halvinga ostalo manje od 400 dana? Vi ste u najnovim kripto vijestima, idemo redom, imamo neke jako zanimljive vijesti, tako da ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal, bit će ovo luda godina za kriptovalute, za kripto svijet ovdje na kanalu. Sve ćemo to ispratiti i pridružite se našoj maloj, a velikoj obitelji. Komentirajte objave, stavljajte lajkove i ulazite uvijek u izvlačenja. Dijelimo ove nevjerojatne kripto novčanike, znači cold wallet, hardware wallet, tangem, uvijek neko može osvojiti, svaki put ostavite neki komentar. Mi idemo odmah na glavnu vijest dana, odmah ćemo se prebaciti na Micro strategy. opet svi to prenose, Michael Saylor did it again. Velika kupovina, u ovom trenutku sada posjeduju 138.955 komada Bitcoina. Dodali su na svoj balance sheet 6.455 komada. Sada im je prosječna cijena 29.817. Znači, dva, idemo, idemo na tablu, može, idemo kratko na tablu pa ćemo u ostale vijesti. 29.817, znači 29.817 dolara, ovo je sada prosječna cijena o, po koju, koju je MicroStrategy platio za svaki Bitcoin koji imaju. Kupovali su po 15, 17, 18, 19 tisuća, kupovali su oni po 40, po 50 i tako dalje. Tako da je ovo njihova prosječna cijena. Bitcoin u ovom trenutku, samo da provjerimo sekundu, je, vrijedi 27,732, 27... 732 27 732 u ovom trenutku je cijena za jedan BTC, tako da slobodno možemo reći Michael Saylor je omašio. Michael Saylor je omašio, rekao bi naš dragi Deki, međutim, long term mislim da će mikrostrateži napraviti velike, velike stvari. Zašto ovo govorim? Zato jer svi znamo taj podatak da Bitcoina može biti samo 21 milijon. Tisuću puta ponovljena priča, tisuću puta ispričana priča koliko je milijona komada zagubljeno, da ih samo još nešto sitno će biti majnano u sljedećih sto i nešto godina i tako dalje. I jednostavno dogodit će se situacija kao što su naši stari govorili uh, u, u, u ovaj Uvijek, su ne, uvijek je neko tražio opravdanja za, za, za svoje neke uh, neuspjehe za, za, za svoja neostvarenja uvijek je neko drugi kriv za njega a ako je neko tamo u gradu ima pet poslovnih prostora šest stanova je eh, to je sumnjivo on je to ukrao on to ništa nije stekao međutim u svakoj sf sferi života u svakom dijelu povijesti postoje stvari kad se karte dijele i kad se priča slaže u kripto u sad se slaže priča, sad se dijele karte, sad se kupuje Bitcoin. Sutra, preko sutra, kad ga ne bude bilo, kad mu cijena bude uh, 200, 300, 400, tisuća dolara, kad djeca budu pitala svoje roditelje, tata, zašto mi ovaj, nemamo Bitcoin? Onda će najlakše biti reći, je, to je za, to je za bogate, to je za, to je za jake igrače, to je za sad ove koji vladaju svijetom i tako dalje. Međutim, gdje ste bili 2022. 2023. 2023. 2024. i tako dalje. Mnoge će, mnogi će se to pitati. Koliko sam kutija cigara popušio, koliko sam popio, koliko sam prokockao, koliko sam e, na fleksanje, koliko sam samo zato jer je žena htjela skuplji auto, koliko smo potrošili na auto, koliko sam platio nepotrebno, nemam pojma što, jel me svačate. Znači, ko je napravio plan taj si je napravio dobru kalkulaciju i taj si je mogao nešto priuštiti, pa makar za 100 eura, svačate. Tako da, ali neću ulaziti u tuđe izbore, to su tuđe financije, tuđe osobne stvari, poštujem svačija mišljenja, tako da ne želim biti sad neki tamo, nemam pojma, neko ko se petlja u tuđe, u tuđe izbore. Međutim, samo kažem, karte se dijele, mikrostrategi to zna i mikrostrategi kupuje. I jako važan detalj, jako važan detalj koji treba ponoviti. Vlasnik, dobrog dijela dionica u mikrostratežiju, znate ko? Hoćete da vam šapnem, stavite ovako uho. Black Rock, ali dobro, idemo dalje na sljedeću temu. Hedera. Zašto sad Hedera? Ja sam u videu za članove prije par dana to napomenuo. By the way, večeras u 9 sati imamo live stream za članove kanala ovdje, tako da ako ste član kanala, vidimo se večeras u 9 sati u našem live streamu, u onim našim temama, našim projektima. Radit ćemo zajedno jednu kripto istragu, prolazit ćemo i kroz jedan projekt. Možda ćemo investirat, možda nećemo, možda ćemo mu dati crvenu zastavu, možda zelenu, nemam pojma, uglavnom proćemo zajedno jedan projekt, proćemo neke naše temice, tako da ako ste član kanala, navite budilicu večeras u 9, a ako niste, Postanite član kanala Hedera. Ja sam rekao članovima, Hedera je stavila jednu jako zanimljivu objavu. Prije par dana na svoj Twitter stavili su pješčani sat. Znakovito, simbolično, nikakav, nikav, nikakva objašnjenja, ništa i tako dalje. A jučer hedera uh, u trendingu na Twitteru. Hashtag hedera u trendingu na Twitteru. Znači hedera zajednica baš ono udara na, naj, na najjače. Isto kao što je zajednica koja se okuplja o, oko Richard Harta došla na svoje o, ono bacanje u euforiju jučer. Znači ono bacanje u neku drugu dimenziju. Ljudi su poludjeli ono desetci tisuća lajkova, šeranja i tako dalje. Projekt Pulse Chain ulazi u samu završnu fazu i on je doslovno rekao jučer ljudima ono u kost ih je presjekao samo da vidim imam li, imam li, nemam sad to tu, im naćemo mi to odmah, evo ga, e, idemo odmah na njegov, na njegov ovaj, na, na njegov profil, e, evo ga, evo ga, gdje smo, gdje smo, gdje smo, evo ga, znači ovako, prije 16 sati, pazite ovo, ovo je, vama, kao ovo je, ovo je posljednje upozorenje, ovo je, ovo, je, ovo je, upozorenje vama da Pulse Chain i Pulse X mogu biti launchani u bilo kojem trenutku od sada. Bez ikakvog upozorenja. Znači to sam već prenio sinoć kasno čim je objava izašla za sve, za sve članove da su oni u toku. Međutim za ljude koji prate ovaj projekt u bilo kojem trenutku može se dogoditi eksplozija. Može bez najave. Nema ono sutra u podne ili danas u šest će ići. Nego, one, ne, oni će to samo pustiti i reći evo ga ispaljeno. Opala, ispalili smo metak i, i, i idemo dalje. Što smo još spremili? Komentirajte sve što mislite o ovim temama uvijek ulazite u izvlačenje, znači ako se subscriber, ako ste dali like i komentar uvijek ste, uvijek ste unutra. Vratit ćemo se sad još malo na temu koju sam načeo jučer i prekjučer na, na, na kanalu, jednostavno jako dobar graf sam naišao na njega i želimo ovo podijeliti sa vama vezano za ove za ove hipijeve, hipijevce ili šta ja znam što su, koji se bore za, za svih nas, oni misle da se bore za svih nas koji su optužili Bitcoin za potrošnju uh, električne energije i tako dalje, pa evo čisto da vidite koliko energije troši Bitcoin, a koliko energije troše ostale industrije, kužite, koliko ostale industrije troše, troše Bitcoina, pogledajte vi to znači, pogledajte sektor uh, građevine znači, rasvijete, razno razne stvari, vojna industrija znači, konstrukcije, banke. Gledajte koliko banke troše, troše, električne energije, automobili, avioni, majnanje zlata, čak majnanje zlata više, više, znači košta i nakita nego recimo cijela ova priča oko Bitcoina, pa eto čisto i kroz ovaj graf da vidite u biti koji oni propagandu rade i kako, kako definitivno nisu u pravu. Mislim, struja se troši, struja se troši. Ali ne možeš reći da je Bitcoin kriv jer se troše, troši energija u, u, svijetu i tako dalje. Krenuo sam na tablu refleksno, a ne trebam ništa crtati. Tako da ovaj, ispričavam se, počeo sam, počeo sam odmah na nju. Idemo dalje malo do Saudijske Arabije. Evo je ovaj zanimljiv podatak. Na Swiss Bank, svi ste vidjeli što se dogodilo sa Swiss Bank i tako dalje. Jako puno loših odluka poslovnih. Sami sebe su upropastili. Sami sebi pucali u koljena. A, međutim, šef nacionalne banke Saudijske Arabije dobio je otkaz, kažu, pod nerazriješenim okolnostima. Međutim, Zašto on dobio otkaz? Pa zato jer je nacionalna banka Saudijska Arabija uložila 1,5 milijardu dolara u Swiss Bank koji je kleknuo. Znači, jednostavno, treba odgovarati za, treba odgovarat za, za, svoje poteze. Ovo su bila kratke kripto novosti danas. Gledamo se kasnije u još videa u 9 sati live stream za članove kanala. Ako niste, učlanite se i vidimo se uskoro. Veliki pozdrav!